Evo vidite da je sa mnom u društvu Ivan, to je jučerašnja snimka kad sam Ivana posjetio u njegovom Gospiću i bio u njegovom studiju. Kad smo se družili neko vrijeme, koliko mi je vrijeme dozvoljavalo, zbog mojih ostalih obaveza. I dok gledate ove snimke prekrasnog kraja u kojem, da podsjetim, je rođen veliki Nikola Tesla. Mislim da je baš Smiljan u tom nekakvom smjeru, ako sam dobro shvatio Ivana. A reći ću da je to bilo prekrasno druženje i zaista nam nedostaje takvih trenutaka više. Bilo bi lijepo da je duže potrajalo, ali obaveze su drugačije diktirale. Još moram reći na kraju videa vidjet ćete Nalu s kojom sam se ja posebno sprijateljio. Toliko smo se dobro sprijateljili da mi je za kraj ona ostavila otisak svoje blatne šapice na mojoj trenirci, ali bez zamjerke. Ovo prekrasno druženje i ovi snimci koje ste gledali su podsjetnik na ta događanja, ali spomenuo sam i u samom videu i na snimcima se vidio Smiljan, dakle mjesto gdje je rođen Nikola Tesla. Podsjetit ću one koji su to čuli pa su zaboravili ili reći onima koji to ne znaju, jednu čuvenu Teslinu izjavu kad je rekao da onog trenutka kad znanost bude počela proučavati nematerijalno, da će u 10 godina napredovati više nego do sada u cijeloj povijesti. Neću danas više duljiti. Za kraj ostavljam vas zvukovima prekrasne Arsenove pjesme, svojevrsne himne kreativnog društva, barem za mene. I dok slušate te zvukove i slušate te prekrasne riječi, razmislite o kreativnom društvu koje nam, eto, nadohvat. Trebamo samo posegnuti i stvoriti to kreativno društvo. Moramo samo odlučiti za njega, ništa drugo. Danas imamo sve što je potrebno da ga stvorimo. Eto, toliko za danas i uživajte u prekrasnim zvucima Arsenove pjesme. Pozdrav ljudi! Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da. Da kažu svi, mnogo je milo jer suza svud, dosta se lilo na svijetu bez, loše je bilo, sad dobro će bit. Hajde jače! Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili to. Djeco, kako bi bilo da znate, kako bi skočile plate, svako bi živio svoj vlastiti san. I ne bi tad bilo ni rata ako je sam. Dali bi mu brata i sav bi strah skinuli s vrata jer bio bi mir. Kaži, ovi što zure da nosi čep, duge frizure i paleti, mini muziku, to što volimo mi. 2 i 2
biće vječni. Biće to Da, slučaj će samo recite. Dobra pjesma, možda bi nam moglo ljeto koje stiže riješiti zauvijek ovu stvar. Jer kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da, hajde zajedno, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili ruke da spletu i nikada igru ne završe, ne prekinu sam, hajde brže, brže. Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu odlučili da, možemo li još brže? Kad bi svi ljudi na svijetu baš kao sva djeca na svijetu, kad bi svi ljudi na svijetu la